svećenjaca kako bi se molili za spas moje duše. Ali ponesalo me Srebrnjaka za dovršiti samostalni crkvu. A ti, dragi prijatelju Petre, sigurno ćeš me maca posuditi. Pa ti si ipak splitski nadbiskup. Hoću kume moj, drage volje. Hvala. Kako nemam novaca, a imam puno zemlje, darujem ti crkvu Svetog Jura na Putanju sa kmetovima i robojima koji će ti vjerno služiti. Evo, sve ti tu piše. Hvala, uistinu, velik si vladar. Ali mnogi mi to ne vjeruju. Kažu da nemam dokaza. A vidi, postavio sam im ovu daronicu gdje se prvi put spominje ime Hrvat, a natpis u rižinicama. Pobjedio sam i Bugar i Bizant, a Mlečani su bižali od mene ko vrago tamjana, dok su me moji podanici nazivali kraljem. Ovaj me danas samo smatrao podanikom. Na krajnju ruku ja sam samo začetnik dinastije Trpimirovića.